A mi nastavljamo razgovor o ovoj temi u N1 studiju uživo. Moj gost je, kao što sam najavio, Marinko Krešić, predsjednik Hrvatskog generalskog zbora. Dobar dan, dobrodošli, gospodine Dobar Krešić. Dan, bolje vas našli. Evo, vi ste iz Hrvatskog generalskog zbora o ovoj temi objavili jedno priopćenje. Koji je vaš stav o obilježavanju Dana sjećanja, a vizavi plakata koje je predstavio grad Vukovar i onda poslije reakcije Vijeća za domovinski dignitet? Evo, mi smo u tom priopćenju kratko jasno naveli i dali na znanje svima da zapravo Dan sjećanja na Vukovar ne može biti nikakva druga stvar nego zajedništvo čitavog hrvatskog naroda i da je to Dan sjećanja na sve žrtve Domovinskog rata, ne samo Vukovara. Vukovar kao pijetet moramo svi staviti na stranu politiku i taj dan u miru pokloniti se onima koji su dali život za domovinu i naravno onima koji su nestali, koji danas tražimo u ime njih, u ime svi takvi, smo objavili da je Vukovar mjesto svetinja gdje ćemo mi kao Hrvatski generalski zbor uvijek reagirati ako se to dogodi, kao što je Vukovar, Škabrnja, Petrinja, pa Dan pobjede ako hoćete i u Kninu. To nisu lokalni praznici, to je praznik domovine Hrvatske i svi nas, i generala i svega. A samo bi jednu kratku paralelu rekao, na zidu u Sveta Mati Slobode piše jedna rečenica koju su napisali 15.850 branitelja upisana imena. Ako vam je teško nositi stijeg časnosti, ubodite ga u zemlju gdje su naši kosti, mi ćemo ga držati. To je poruka svima, to su ti poginuli za domovinu, da danas, dragi prijatelju i svi gledatelji, imamo slobodu i da možemo živjeti mirno u našoj domovini. Kad ste poslali to priopćenje, kome je poruka onda upućena tu, ovaj dio oko toga da se ne može politizirati i privatizirati? Je li to gradonačelniku Vukovara ili svima? To je poslano svima. To vrijedi sve. Hrvatski generalski zbor nije ni jedna stranka, niti će biti, dok je generala. Naša je stranka Hrvatska i oni svi koji rade neke svoje privatne ili skupine ili političke poene na račun ti dana, ne želimo sudjelovati u takvim zbivanjima i želimo prenijeti poruku braniteljima, upravo tim koji su poginuli, da je to dan za sve nas, da je to dan mjesta pijeteta i da tu nema rasprave o tom danu. Dobro, ali ta rasprava se ipak događa nakon što je predstavljen taj plakat. Prvo, što mislite o tom plakatu za koji se smatra da je kontroverzan u najmanju ruku i sam gradonačelnik Penava kada je predstavljao je rekao da će kod nekih imati asocijacije onaj U, da to znači nešto vezano uz ustaštvo s jedne strane i s druge strane njegova poruka svima da ne dolaze u Vukovar ako u ovom amblemu HOS-a im smeta ona poruka koja piše. Ja bih rekao da takav plakat i takvi bilo koji plakati nisu dobro došli u ovo vrijeme mira. I da svakako moram naglasiti da nije uopće sporno da je HOS sudionik Domovinskog rata. Upravo sam i pomagao da HOS se prizna i činovi i status onaj što je odradio u Domovinskom ratu, ali to samo isticati i politizirati nije dobro za hrvatsko društvo. U krajnjem slučaju, ja bih vama postavio pitanje, dragi uredniče, gospodine Bobić, da li bi mi imali Hrvatsku da je bilo podjele 91. Mislim da podjela nije dobra i da Hrvatska ne može ići napred na osnovu takvih podjela. Smatramo da je to državni blagdan, on je proglašen, i da je to pijetet svi u nas i da gradonačelnik Knina, Škabrnje ili Petrinje, bilo koje grada, ne može reći da je to njegova proslava, neko može doći, ne može. Ovo je poruka svim gradovima i svim datumima koji su značajni za povijest hrvatskog naroda da smo dobili slobodu nakon 700 godina. Dobro, to je ipak u nadležnosti na kraju Vijeća za domovinski dignitet, s obzirom i na zakon koji postoji o tom danu. I oni su sad donijeli odluku da se napravi ipak neki drugi plakat. Šta sad može dogoditi? Da budu dva plakata, da budu dvije kolone u Vukovaru opet? Pa ja sam uvjeren da neće, da je hrvatski narod i branitelji pametni i da u principu će biti jedna kolona. Da u toj koloni mogu reći da uopće nije bitno za nas i generalskog zbora ko je prvi, ko je zadnji. Moramo doći, pokloniti se žrtvama, zapaliti svijeću u miru, dostojanstvu i dati taj dan posvetu upravo tim braniteljima koji nažalost nisu s nama, a sanjali su ovu Hrvatsku. Hvala Bogu da smo je mi dosanjali.
Dobro, rekli ste da Hrvatski generalski zbor nije ni za jednu stranku, niti je stranačka organizacija. Ovdje se sada govori zapravo o sukobu HDZ-a i Domovinskog pokreta koji po prilici su na sličnom ovom dijelu političkog spektra i da se sad tu radi o borbi za glasove. Pa moguće vrijeme je još iduće godine izborno i da žele neko uzeti neke glasove. I svi se bore pomalo i svi daju te poruke, a evo mi poručujemo da niko ne uzima poruke na taj dan pijeteta Vukovara, Škabrnje, Petrinje, 5.8. dan naše branitelja, dan kako god hoćete oslobođenja, pobjede Hrvatske vojske. Hrvatska vojska je u ovom Domovinskom ratu evo dala nama slobodu. Hrvatska vojska i danas radi mirovne misije koje su god pred njom postavljene. I mislim da u tom obliku u svim zemljama postoji konsenzus da se podupre i takvi datumi, a zapravo i rad takve vojske ili organizacije. Sad se tu i komentira, s obzirom na ono što se događalo 2013. kad znamo da su bile dvije kolone, da na neki način se to HDZ-u vraća kao bumerang, jer kao tada je HDZ išao protiv SDP-a koji je bio na vlasti, tad je premijer bio današnji predsjednik Republike, a sada isto radi Domovinski pokret HDZ-a. Mislite da tu ima nešto o tome? Pa mislim da nije, nego da su to, kako ste i vi sami naveli, vidite, mi smo i tad reagirali, bili smo, mi sutra imamo tu godišnje 18 godina, i tad smo bili protivnici podjele i dali smo priopćenje i pozvali sav hrvatski narod da izvijesti barjak, evo, kao znak potpore i Vukovaru na svoje kuće, ne samo u Vukovaru, nego u čitavoj Hrvatskoj. To je dan sjećanja. Možda da svi zapale svijeće u prozor 18. kao znak sjećanja na te sve žrtve. Nažalost, evo, majke traže svoje, nestale, ne možemo doći do nje, a plakali bi skupa s tim majkama, što je istina. Što ste vi ovdje rekli, podjela i tad i danas nije dobra. I mi ćemo tako se uvijek odnositi kao Hrvatski generalski zbor. Zbog toga smo i sastavili to priopćenje i na tom ćemo uvijek stajati. Dobro, ali sad prema ovome što sad znamo u odnosu na informacije koje dolaze iz Vijeća za domovinski dignitet od strane države i od strane grada Vukovara, ne bi bilo nikakvih problema da vi sudjelujete kao generalski zbor u obilježavanju? Mi ćemo sudjelovati i ponosno ići u svoje branitelje u koloni. Ne vidim ni jedan razlog, niti nam iko može zaustaviti da ne budemo. Pa kod nas u generalskom zboru su zapovjednici 3. gardiste koja je sudjelovala u Vukovaru, 5. Kod nas su milion, kako bi rekao, branitelja koji su uz nas i koji daju potporu da prenesemo istinu hrvatskom narodu, da nitko ništa ne traži, nego traži dostojanstvo toga dana pijeteta prema svim onim koji su dali veliku žrtvu za domovinu, a to je u to vrijeme bio simbol Vukovar. I da ne nabrajamo Ovčaru, i da ne nabrajamo Rane, da ne nabrajamo sva ostala stratišta kao što je i Bačin, kao što je i Petrinja, kao što je i Škabrnja. Sva su to stratišta koja nas bole, koja je jedna rana u našim srcima. Evo, ali ne želimo je iznositi na taj dan, želimo se pokloniti i ne želimo da u buduće ikad bude podjele, u svijetu vam toga nema. Isto, zna se datum kad se obilježava i kod želi doći, dođe, pokloniti se dostojanstveno na taj dan. Sve ostale dane dopuštamo politizaciju i razgovor o bilo kojim drugim pitanjima. Dobro, što se same uloge HOS-a tiče, tu znamo i koja je bila na kraju odluka predsjednika Tuđmana vezano uz te postrojbe, to nije sporno, kaže i predsjednik Republike, svake godine su oni tamo u koloni. Je li sad treba izdvajati ove godine da oni budu na čelu same kolone? Pa ja smatram da nije samo HOS sudjelovao i što nije u Vukovaru. Osobno nisam bio u Vukovaru, bio sam u Vinkovcima. Vukovar kao simbol, mislim da ne bi trebalo nikoga izdvojati. Tu je bilo, ponovilo se i prva gardijska, i da ne nabrajam, i 3. gardijska brigada, da ne bi nekoga preskočio. Tu je bila i iz Varaždina specijalna, zapravo policija u to vrijeme. Tu je sudjelovalo 1000 drugih brigada iz Slavonije i pomagali u očuvanju tih prostora koliko je bilo moguće od 10 puta jačega neprijatelja koje je surovo napadao Vukovar. U isto vrijeme trebate znati malo kronologiju. Vi znate vjerojatno 10-11. mjesec 1991. da je bila i Petrinja, i Sisak, i Sunja, i Zadar, da su htjeli presjeći nam koridor tamo da bi odsjekli Hrvatsku. Prema tome, teško je pitanje ovo koje ste vi postavili da odgovorim u kratkom vremenu, ali sigurno da ne bi smjelo biti podjele, ponovo ponavljam, i mislim da će se urazumiti da to ne može biti ničiji privatni
privatna proslava, da to mora biti proslava na razini države, pod pijetetom bilo koje da stranka skuplja pojene. Bio on HDZ, SDP ili Domovinski pokret ili HSS, ne znam, da ne bi neku preskočio. Taj dan nek zaborave promidžbu, sve ostale dane mogu, jer to je dan branitelja, to je dan ponosa hrvatskog naroda. Vezano uz to da to treba biti na državnoj razini, gradonačelnik Ivan Penava je imao jednu izjavu da s donošenjem zakona je praktički ukradena ta kolona Vukovarcima, jer je to tamo negdje smješteno na odlučivanje u Zagrebu. Zapravo je rekao čak da je Tomo Medved kao ministar hrvatskih branitelja ukrao kolonu Vukovarcima. Pa ja ne bih želio komentirati druge izjave, ali sigurno mogu reći. Da ponovit ću, ja mislim da je kolega Penava, koji je izuzetno moralna i sposobna osoba, u to vrijeme bio u HDZ-u i da je podupro da to bude na državnoj razini. Sad ne želim dalje ulaziti u detalje razgovora, jer nisam sve pratio, bio sam odsutan vani. Mislim da zapravo to nije dobro, da to treba biti na državnoj razini. To nije Tome Medvjeda, to nije Penave, sutra će neko drugi biti na državnoj razini iz razloga da svi građani koji žele i poštuju one koji dali život za domovinu mogu taj dan doći i da ne mogu biti uklonjeni iz kolone ako žele u miru doći, biti u koloni, zapaliti svijeću i pokloniti se žrtvama toga zločina koji se dogodio na Ovčari i ostalim stratištima oko Vukovara, gdje su stradali nevini i pogotovo civili iz bolnice i nevini ljudi, a da ne govorim i naši branitelji koji su na surov način ubijeni i odvedeni iz Vukovara, koji do danas, nažalost, nisu nađene njihove kosti, što sam ponovio. Shvaćam da ne želite komentirati pojedinačne izjave, ali je Penava iznio jedan zahtjev u toj izjavi, a to je zahtjev za ostavkom Tome Medveda kao ministra. Što vi kažete, kako on obnaša svoje dužnosti, imali za takav nekakav zahtjev rezona? Pa za meni ne. Mislim da je Tomo Medved kao ratni ministar, naš kolega, zapravo je član bio Hrvatskog generalskog zbora, pa možda će ispast da je pristrano, nije ni jedna riječ pristrana. On je prestao biti član kad je postao ministar branitelja. Da za to vrijeme dok je on ministar branitelja nije nikad došlo veće dostojanstvo hrvatskih branitelja. Ako ćemo i novi zakon koji je donešen, donešeno je dostojanstveno u raspravi u Saboru i usaglašeno. I ne vidim nijedan razlog, pogotovo na Tomu Medveda koji je, koliko ja znam, 3 puta ranjen u Domovinskom ratu, koji je njegov brat sudjelovao i 2 brata, da postavlja pitanje upitnosti Tome Medveda u ovom slučaju što se tiče Vukovara. Njegove su samo dobre namjere da svi budemo u Vukovaru, da ne može niko dijeliti Vukovar, koliko ja znam, i da zapravo ni Penava, koji vjerojatno želi u Vukovaru, ne možemo zabraniti, normalno će biti na čelu kolone skupa kako je i bilo, ali određivati tko će gdje nositi i biti u koloni prvi, mislim da je to neka, možemo reći, jedno vrijeme, nezgodno, da ne upotrebim riječ, nije bitno gdje ste u koloni, bitno je doći se pokloniti, bitno je ostati dostojanstven. To je kolona sjećanja na sve. Mi to ovako gledamo sjećanje na Vukovar kao simbol, ali zapravo na sjećanje sviju žrtava Domovinskog rata, jer to je pijetet Vukovaru, ali i svim žrtvama koji su nevino stradali u ovom Domovinskom ratu, nedužni, a pogotovo evo vojnici koji su imali poziv da brane svoju domovinu. I na kraju mi recite, znam da žurite dalje. Sutra spomenuli ste, obilježavate dan Hrvatskog generalskog zbora, primat ćete nove članove. Kakav je sad status? Znamo da početkom ove godine bila malo trvenja kod vas, jel sve u redu? Pa je. Odnos s vašim kumom, to ste riješili, pomirili se. Da, nije ovako. Kod nas vredi pravilo za sve. Prije 2 godine sam preuzeo dužnost predsjednika Hrvatskog generalskog zbora gdje sam 80% dobio potporu članova. I tad sam iznio svoj program i to po programu radim evo 2 godine koje ću izvijestiti i na ovoj godišnjici, a na redovnoj skupštini u 12. mjesecu. Kod nas ne postoji, osim medijski, trvljenje nikako. Zajednički radimo na projektima, a ovo što se dogodilo, meni je žao, generalu Česiću, da je istrčao, to je bilo vrijeme u to kad se dogodilo, gdje su bile nespretne izjave i zapravo upravni odbor je jednoglasno donio odluku
o zapravo isključenju, a on ima pravo na to žalbu i sve. Mi poštujemo šta god donese i sud i poštivat ćemo pravnu državu jer mi smo ti za koje smo se borili. Mislimo da nema nikakve trzavica i da svi imaju pravo raspravljati, sad ću reći, u generalskom zboru, davati svoje prijedloge, zajednički stav imamo vam. Imate ekskluzivno sada pravo da sam ja došao vama, naš je cilj da ne izlazimo van. Mi ćemo dati priopćenja, a mi radimo velike projekte u obliku ne samo Domovinskog rata, domovinske sigurnosti, u vezi milion projekata koji želimo, jednostavno centar za istraživanja i studije, gdje želimo se okrenuti mnogim pitanjima koja nisu razrađena, a ako ćemo i o nacionalnoj sigurnosti koja je za nas isto svetinja i na kojem obliku trebamo je raspravljati i ugraditi u naš sustav. A to je, evo, i domovinska sigurnost i tu je još jedan dio što imamo i generalski klub koji se bavi, eto, generali su već, izgubili smo puno prijatelja, u ovoj godini smo samo 4 izgubili koji su umrli, koje evo imamo sutra misu u 18. u vojnom ordinariju za te poginule naše članove, generale ratne koji su bili s nama, a evo nova 4 generala ulaze nam u generalski zbor, a prošle godine su ušla 4, tako da za mandata ove 2 godine, to je dokaz, 8 je generala pobjedničke Hrvatske vojske pristupilo nama, mi smo na to ponosni i svako od njih priseže i daje prisegu, imamo svoj kodeks o ponašanju. On vredi i za mene. On vredi i za svakoga nas. Ako ja povredim taj kodeks, normalno nije mi mjesto da budem u tom generalskom zboru. I to bi moralo biti načelo svima nama. Evo, to je to. Dobro, prisegu ćemo sutra pratiti. Hvala vam, generale Krešić. Hvala vama na pozivu.